Kako spojiti zabavu i učenje? Mogu li učiti i zabavljati se? Daj 5, uđi u Smibov svijet. Baš fora tekstovi. Šalji nam svoje radove ili čitaj radove svojih prijatelja. Brojne igrice i crtići. Pretplati se na časopis Smib. Svaki pretplatnik dobiva dar. Olovku sa mikljivicu. Sudjeluj u brojnim nagradnim igrama. Više informacija potraži kod učiteljice ili učitelja u školi. Mogu li ja? Naravno. Daj 5, uđi u Smibov svijet. Pretplati se i ti.